kako smo od polkanja, lajkanja i dijeljenja slika mačaka došli do toga da su društvene mreže postale prijetnja za stvari poput demokratskog poretka ili u doba pandemije našeg vlastitog zdravlja. Mačke su svrgnute s trona i internetom sada vladaju lažne vijesti. Zašto danas vjerujemo dezinformacijama više nego ikada prije? Odgovor nije taj da smo jednostavno naivni. Mislite si, ne bi ja nasio na neke laži. Ali naš mozak se ne bi složio. On voli stvari koje su mu poznate. Puno ćemo lakše povjerovati u laž ako ju čujemo više puta, sa više strana, i ako se slaže s našim već formiranim mišljenjem. Pogotovo ako je to informacija s kojom se slažu naši prijatelji, obitelj i kolegice. Tako smo građeni, želimo pripadati. Ali barem na društvenim mrežama vidimo koliko različitih mišljenja imaju drugi ljudi iz cijelog svijeta. Nije baš tako jednostavno. Logika društvenih mreža i algoritama koji nam isporučuju sadržaje na internetu vrlo često dovodi do toga da čujemo upravo ono što već od prije vjerujemo i mislimo. Naprimjer, ako pogledamo jedan video o potencijalnim negativnim učincima cjepiva protiv COVID-19, društvene mreže će nam u buduće servirati sadržaj koji potvrđuje da je cjepivo nešto negativno, samo učvršćujući naše teorije. Što onda možemo učiniti? Možemo se educirati, osvještavati, jačati svoju medijsku pismenost. Medijska pismenost znači čitati članke, a ne samo bombastične naslove. Znači služiti se različitim, međusobno neovisnim izvorima informacija. Razlikovati medijske informacije od manipulacija i propagande, a vjerodostojne izvore od onih obmanjujućih. Pandemija COVID-19 postala je prijelomni globalni događaj. I time je važnije kako mediji o njoj izvještavaju. Jer tamo gdje su pouzdane informacije o koronavirusu spasile živote, dezinformacije i teorije zavjere otežale su ljudima da razumiju o čemu se radi. Ali dok nam mediji podliježu senzacionalizmu, a društvene mreže love klikove, mi se možemo braniti razvijanjem raznih alata medijske pismenosti. Ono što smo dobili u školama je tek početak. Čeka nas još dug put da bismo bili medijski pismene građanke. No nikada nije kasno.